Na pitanje novinarke RTRS-a kako komentariše zamjerke zbog sastanka sa Čovićem, koji se nedavno poklonio ustaškim žrtvama Blajburga, Dodik je rekao da je Čovićev odlazak u Blajburg logičan i da njih dvojica o tome nikada ne razgovaraju. Kako gledate na to, zamjerili su vam sastanak sa Čovićem i dogovor koalicije, uslovno rečeno, njegova posjeta u odnosu na posjetu u Blajburgu? Imate neki komentar na to? Njegova posjeta... Pa Čović je predstavnik hrvatskog naroda, naravno. Je li neko očekivao da on ne bude na tim mjestima? Ja budem na mjestima gdje strada srpski narod. I bez obzira, naravno da to ne izjednačavam, ali to je stvar političkog refleksa i njega. Naravno, mi o tome ne pričamo, naprosto. I ne predstavlja sve moje govori koje sam ja imao, Jasenovci i tako dalje. Nikada o tome nisam pričao. Naprosto, smatram da je to u redu praksa u kome ja ne pratim gdje on ide, kada on dolazi, šta govori u tom pogledu. Ali je to je sasvim logičan refleks jednog predstavnika hrvatskog naroda. Kao što je logično da ja kao predstavnik srpskog naroda na političkim način posmatram mnoga mjesta stradanje srpskog naroda. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica ističe da Dodik ovakvim izjavama pokazuje da su interesi hrvatskog naroda ispred srpskih žrtava i da je to neprihvatljivo. Poistovjećivanje srpskih žrtava sa ustaškim dželatima ne ide u prilog predsjedniku Republike Srpske i opet ponavljam, to je za svaku osudu. Ne znam šta će predsjednik Republike Srpske i kako će objasniti porodicama svih onih poklanih Srba u Drakuliću, Šargovcu, Motikama, svim onim poklanim Srbima iz 1941. i 1945. godine koji su na zvjerski način ubijani na teritoriji današnje širom Republike Srpske od Jadovna do Jasenovca i Hercegovačkih jama. Iz PDP-a poručuju da ustaški Blajburg i Jasenovac kao najveći logor smrti u Drugom svjetskom ratu nikako ne mogu da budu isto. Predsjednik Republike Srpske, umjesto da osudi povampirenje ustaštva i uznemirujuće poruke koje se šalju iz Blajburga, svesrdno brani Dragana Čovića, koji ne izostaje sa ustaških skupova sa porukama za dom spremni. Dodik pravda Čovića, stavljajući ustaše iz Blajburga u istu ravan sa zbrisanim srpskim življem, među kojima je i 75.000 djece. Izjednačavanje ustaškog Blajburga i Jasenovca, u kojem su ustaše pobile oko 800.000 Srba, Jevreja, Roma i ostalih, je zastrašujuće i ponižavajuće za srpski narod, ističu u PDP-u.